Što se tiče Sarajevske ceste, ono što je tu novo jest da radovi na cesti kreću, i to je sad novost, kreću sljedeći tjedan, tako da će to biti na jugu grada, znači idem, podijelili smo ovu prezentaciju, znači krenuo sam sa istokom pa sad idemo na jug grada, to će biti novi ulaz južni u grad Zagreb. Mnogo se o tome pričalo, međutim evo opet sam ponosan da smo mi ti koji to realiziramo, jer džaba vam obećanja od preko 20 godina ako one ostanu samo na papiru. I u tom smislu radovi, vrijednost radova je 25 milijuna eura bez PDV-a, od čega cestu, na cestu ide 12,5 milijuna eura i radovi na cesti kreću sljedeći tjedan, vrlo brzo će krenuti i radovi na tramvajskoj pruzi, koja je vrijedna 10,5 milijuna eura. Znači ovo nije samo novi južni cestovni ulaz u grad Zagreb, jer znate isto tako da ćemo mi doći do zapravo ranžnog kolodvora, odnosno da će Hrvatske ceste preuzeti ovaj drugi dio sa južne strane nadvožnjaka i kako bi se spojilo na zagrebačku obilaznicu. U tom smislu tu očekujemo i EU sufinanciranje, evo, još jednom, rok za izgradnju da bude završen na kraju 2025. godine, radovi počinju sljedeći tjedan, bilo nekih imovinsko-pravnih problema koje smo uspješno riješili sa nekoliko kuća koje su obiteljski, koje su na kraju vlasnici prihvatili ponuđene odštete i evo, možemo početi sa radovima sljedeći tjedan.